da ste vi dobili nekakav popis veleposlanika, je li to laž? Ma neka ga pokaže vama, da to je laž, neka ga pokaže vama. Pokušao vam je ga uvaliti kao kos preko tarabe, u 11. mjesecu odbio sam to, rekao sam maknuli to. Spomenuo je dva imena, rekao, odeberi pola i to je jedini način, dakle, kao što su do sada radili svi Kissingeri. I Milan Stojadinović će morati raditi u budući. I to ćemo morati riješiti vrlo brzo. Dakle, njegov ministar, moj ambasador, koji mi je navodno bio šef, to je rekao ministar. U redu, ja nemam problema, ja sam imao razni šef. Mislim, meni je šef bio i kardinal Kukarić, jer sam prvu priču spremio od 94. Mislim, na taj način. Ali dobro, možda sam uzeo malo prekrupnu kategoriju čovjeka. Dakle, Radman je meni drag čovjek, inače ne bi nikad bio ambasador. SDP-o ambasador. Do SDP-ovci su mi potpisali prvo imenovanje. Čovjek je kršten u 70. godini života, ali postoje kršćanin, ambasador. Ovo je preneseno, nije doslovno. Dakle, nije bio nikad ambasador i sad ga smeta što sam rekao da je bio moj ambasador. I moraju reći da meni je bio šef. Dobro, bio sam i šef. Dakle, ja sam bio šta? Kotlovničar. Mislim, on je bio šef kotlovnice, de facto u ministarstvu. Nije bio diplomat. On je završio agronomiju, on je stručnjak za uzgoj svinja. Da, da, mislim, kasnije se on školovao, završio je razne škole i autoškolu, ali je bio stručnjak za agronomiju, dakle, ja to poštujem, nije bio diplomat, stvarno nije bio diplomat. Plenković je bio diplomat, Bokas, Klisović, Miljenić, to je klasa. On je bio prijatelj od prijatelja od prijatelja. Samo ako možete razjasniti malo ovaj pokušaj dobacivanja popisa preko tarabe, preko koje tarabe, to na Patopčaku, na nigde drugi? Zato što ne postoji popis, jer bi tog trena Plenković... Kako je to pokušaj? Ma nemam pojma šta je to. Dakle, piše u odluci vlade koja je donesena 2012. koja je i dalje na snazi ili je pametno napisana dogovorom dviju brjegova. Ja mogu napisati u odluci vlade što god hoću, predsjednik će reći makni se. To nije tako napravljeno. Dakle, na tu odluku vlade se Plenković svaki puta do sada pozivao, sam je jednom prilikom izjavio u javnosti kod imenovanja Igora Pokaza da se predsjednici moraju dogovoriti, ma ne moraju. Pa tad su morali, a sad ne moraju. To su vam citati. Dakle, vadite to van. I sad šta? U toj odluci piše da se trebaju prethodno obaviti konzultacije i dogovor između ministarstva i ureda predsjednika. Pazite kako je to delikatno napisano. Sve je jasno. Sjedni i dogovaraj. Dakle, pola-pola, ako si slijep, ono, dobra vijest, imaš vid. Sve je jasno. Nikakav popis ne postoji, jer bi ti ljudi koji su na popisu tog trena bili osuđeni na neuspjeh. To se čak ni Plenković ne usudi napraviti. Ali kako vam je to pokušano uručiti? Pa pričao sam već pet puta. I pratite me, niste baš definirali kako se to dogodilo? Jako sam definirao, dajte, joj. Dakle, nakon sastanka Vijeća za nacionalnu sigurnost, pozvao me u svoj ured da vidim novu sofu koja je veća od ureda. I onda mi je probao to krknuti u ruku. Ja sam rekao, ne. Dakle, tako ne možemo razgovarati. Dakle, uopće ne želim vidjeti ta imena. Spomenuo je jedno ili dva imena. Rekao sam, dobro, odaberi što ti je važno, ja ću resto. Ja, ne ja, moji suradnici. Ne misli se ja time baviti. Niti me to previše kopka, ali to je naprosto red koji mora biti da bismo spriječili, prvo da bismo poštivali neki ustavni balans, jako važna stvar. Drugo, da bismo spriječili haračenje jedne stranke u cijelom sustavu, koje se događa. To je moj minimum, mislim, odgovornosti. To je to. To je taj, to sam pričao. Pa da, ali hoću li opet sutra, ne znam, u Vladislavcima, ono, ili u Čabrnje, ono, pričat o tome, pa pet puta sam to još pričao. Sve je jasno, potpuno. Pitajte Plenkovića šta je mislio sa rabljenim autima. To, dragom Bogu, nije jasno. Inače, za mene niko ne pitao u Briselu, jer su ti ljudi već umrli. Ja sam bio tamo prije 30 godina, ja sam otišao kao diplomat. A kao premijer, pa i premijeri se mijenjaju, osim u Mađarskoj i u Njemačkoj. Dakle, dolaze novi ljudi, ali meni uopće ne znači da za mene neko pitao u Briselu. Pitaju, by the way. Nego me zanima šta ljudi pitaju u Hrvatskoj. Nije mi kriterij da neko sad za mene pita u Briselu ili u Pančevu, ne znam, ili u Leningradu. Mislim, nebitno. Meni je glavni grad Zagreb. I Borovo selo. Isto tako, ne? Jer i ovo su moji ljudi, odnosno naši ljudi i moji građani. I podržavali su me na predsjedničkim izborima i hvala ima. Načelnik im je papak. Pa je, skrivao se za roleta tu. Neko da sam ja došao, mislim, naoružan ovdje. Pa došao sam ono u cipelu moju bijelu. Čujem da je povjerenstvo o sukobu interesa otvorilo postupak nakon godinu dana. Znate li nešto o tome? A? Ne. To ćemo sutra. Dakle, godinu dana povjerenstvo o sukobu interesa treba da bi se bavilo predmetima za koje je dobilo kompletnu dokumentaciju ljetos,
u vezi korištenja vrhovnog zapovjednika broda Hrvatske mornarice i odlaska premijeru države Republike Albanije koji je sad ponovno dobio na izborima. I sad, ono što mogu reći je da sam do sada bio vrlo, ne znam, suradljiv, da se razumijemo, tu uopće nije moja dužnost. Dakle, ja nisam načelnik općine, ja sam predsjednik Hrvatske države, Republike. Ja, tako kaže Ustav, uživam nekakav mandat apsolutne, dakle, nepovredivosti, samo predsjednik, što znači da odgovaram isključivo Saboru, dvotrećinskoj većini Sabora i dvotrećinskoj većini Ustavnog suda i hrvatskim biračima, a nikakvim povjerenstvima, a posebno ne penalnim povjerenstvima, koji su izmišljene umjesto sudovima, umjesto sudova, izglasane običnom većinom jedne stranke u Saboru i oni se bave procjenjivanjem ili predsjednik Republike u sukobu interesa, još će me kazniti sa 1000 kuna. Dakle, ništa od toga. Mijenjajte Ustav. Predsjednik je upravo zato zaštićen da mu se zaobilaznim kanalima vladajuća stranka u nekom trenutku ne bi mogla napijati krvi i ometati ga u njegovom poslu. Smijenite predsjednika. Molim lijepo. Nikako povjerenstvo. Dakle, ako ne može sud dok si predsjednik, kasnije je druga priča. Ne može ni povjerenstvo u koje je HDZ izabrao svoje ljude, neka se bave Plenkovićem, ako im on to dopušta, ili ministrima. Dakle, ovo je sad nešto što moram reći. Dakle, predsjednik ima mandat nepovredivosti. Nepovredivosti. Šta to znači? Da se može zakonom osnovati sutra neko povjerenstvo, ne znam, lijepo hoda i ocjenjivati kako predsjednik hoda. I ako hoda krivo, ne znam, naredi da si očustare uredi cipele. Dakle, to je krivo. Slažete se sa mnom? Naravno da se slažete. Od prilike zapravo tako Plenković govori u slučajima gdje je on bio meta. On je premijer. Ja sam predsjednik. Dakle, ja imam, predsjednik ima imunitet nepovredivosti. Slično bi se moglo reći i za premijera. Dakle, te priče su besmislene. Dakle, ako imaš imunitet, ne može ti niže tijelo. Dakle, to je debelo ispod sudova. Povjerenstvo. To tijelo provodi istragu. Dakle, piše optužnicu i donosi prvostupanjsku presudu. Možda za načelnika općine Borovo ili Sibinj, ne znam, ili Markuševac. Možda. Ali za predsjednika Republike, pa i predsjednika vlade. Vidite da sam tu nekim stvarima baš dosljedan. Predsjednik vlade hoće smijeniti ministra, ima pravo. Ali ne može izabrati novog ministra bez odluke Sabora. To je catch. Kao što predsjednik države ne može naručiti avione. Ne može. Nego čeka da Plenković izludi svog ministra, sad ćemo, ja bi dao ostavku. Ali da čekaju kraj izbora. Da, naravno, ali ne možete sve opravdati izborima. Dakle, ovo su ozbiljne stvari. Ministri znaju biti brzopleti i frustrirani jer premijer nije u zapovjednom lancu. Ministar je upotrijebio riječ zapovijedati. Dakle, to se do sada ni jedan ministar nije usudio staviti u istu rečenicu sa sobom. On može donositi nekakve odluke. Prema trećima. Ja sam dio oružanih snaga, ja sam vrhovni zapovjednik. Ja nisam načelnik općine kojem treba 3 fure šodera. To može on raditi. No, upravo doznamo da ukupi traži ministra Beroša i koronavirusa što traje. Ne znam. Govorio sam o povjerenstvu o sukobu interesa. Dakle, imamo problem. 9 mjeseci, 10 mjeseci, ja sam predsjednik države, ne? Trenutno sam to ja. Ja moram čekati da nekako povjerenstvo koje je izabrano običnom većinom u Saboru, na temelju potpuno dostupnih činjenica, otvori postupak, pazite, vezan uz predsjednika Republike. Dakle, koji je smisao imuniteta? Smisao imuniteta je da te zaštiti od takve vrste šikane. Čak i kad bi imali ovlasti, to trebaju reći odmah. 9 mjeseci ja moram kao razmišljati šta sam ja tu skrivio, ja sam zapovjedio, to ću napraviti opet, ovo ljeto ili za mjesec dana. I neću pitati nikoga, nego ću odgovarati, dakle, ono, svoje savjesti, svoje prisezi, Hrvatskom saboru u određenom formatu i hrvatskim biračima. I kraj priče. I nikako povjerenstvo me o tome neće pokolebati, a zna se kome može pokolebati. Ili hrvatski birači, ili dvotrećinska većina u Hrvatskom saboru. Neka provjere šta hrvatski ljudi misle o tome. Dakle, dosta šikane. Prvo su prčkali po ovlastima predsjednika oko odlikovanja i pomilovanja, ne? Onda oko imenovanja predsjednika Vrhovnog suda, što je jedna manja stvar, jer to je samo jedan prijedlog. Onog trena kad je predsjednik Vrhovnog suda izabran, povlačimo se ja i saborska većina, nemam više nikog utjecaja na to. Ovdje se radi o vojsci. Dakle, ovo nisu moji generali i admirali, nego sam ja njihov zapovjednik. Ministar je administrativna osoba, dok ga predsjednik vlade ne odluči maknuti. I to je to. Hvala. Hvala vam.